Lijep pozdrav svima. Danas ćemo govoriti o interpretaciji lirske pjesme. Pokazat ćemo kako to izgleda na jednom aktualnom i možda nekima neobičnom primjeru. Mojim učenicima je tango grupe Vatra jedna od najdražih pjesama i oni su izabrali da bismo ponovili sve književno-teorijske pojmove koje je potrebno znati za dobru interpretaciju lirske pjesme. Ovim putem zahvaljujem se grupi Vatra koja mi je dopustila da njihovu pjesmu koristim u ovom videu. Hvala im. Dakle, ovdje je prva strofa pjesme Tango grupe Vatra i ovdje ćemo objasniti što je to tema, što su motivi u lirskoj pjesmi, kako pronalazimo pjesničke slike i što su to stilska izražena sredstva. Na prvoj strofi upoznat ćemo se sa sljedećim pojmovima. To su vrsta pjesme, tema, motivi i pjesničke slike. Tema je ono o čemu se u pjesmi govori, a ovdje možemo pročitati da neki lirski subjekt, neki ja, poziva djevojku na ples. Plesao bih s tobom kroz najprometnije ceste. Taj ples je tango. Znamo da je tango ples ljubavi, pa možemo reći da je ovo lirska ljubavna pjesma po vrsti. Tema je ono o čemu se u književnom dijelu, u pjesmi, govori. I ona je često sadržana u naslovu, a ovdje ju s lakoćom možemo odrediti kao tango. Dakle, tema pjesme je tango. Motiv je svaki poticaj pjesniku za pisanje pjesme, sve što ga je potaknulo da složi baš ovakve stihove i da upotrijebi baš ovakve riječi. Motive najlakše prepoznajemo kao imenice u stihovima. Ja ću ih ovdje podcrtati. To su ceste, tango, vrh mosta, vodovi, krov 14, iskre i crvena boja koja se provlači kroz cijelu pjesmu, a veže se uz ovaj ples. Pjesničke slike odnose se na naš način doživljavanja svijeta oko sebe, a mi svijet doživljavamo pomoću svojih osjetila. 5 je osjetila na ljudskom tijelu, to su vid, sluh, njuh, okus i opip. Pa prema tome dijelimo pjesničke slike na 5 vrsta. Pjesničke slike doživljene vidom su vizualne pjesničke slike. One koje doživljavamo sluhom su akustične pjesničke slike, njuhom olfaktivne pjesničke slike, okusom gustativne pjesničke slike i opipom taktilne pjesničke slike. U ovim stihovima prevladavaju vizualne pjesničke slike, najprometnije ceste, tango kroz crveno, vrh Hendriksovog mosta, krov 14, sjevale bi iskre. To je sve ono što možemo zamisliti, vidjeti dok čitamo ove stihove. A prisutne su i 2 taktilne pjesničke slike. Ovo spominjanje plesa u prvom stihu, ples pretpostavlja dodir, pogotovo ovaj ples tango, pa je to taktilna pjesnička slika i ovdje druga, mi bi se držali za vodove. Stilska izražena sredstva o kojima ćemo sad govoriti, sama volim nazivati instrumentima svakog pisca, jer on pomoću njih oblikuje svoj poseban stil, svoj način pisanja. I upotrebom stilskih izraženih sredstava pisac na slikovit način prikazuje sve ono što želi reći u pjesmi. Pročitamo li stihove od prvog do zadnjeg, primijetit ćemo da se dojam
od početka do kraja pojačava. Pojačava se piše doživljaj ovog plesa. Prvo najavljuje sam ples, poziva drugu osobu da pleše s njim. Prvo će plesati kroz najprometnije ceste, zatim će odplesati tango kroz crveno, tamo gdje nitko ne bi plesao jer je opasno. Popeće se na vrh Hendriksovog mosta i to im neće biti dosta. Držat će se za vodove na krovu 14 i sjevat će iskre. Možemo primijetiti da se od prvog do zadnjeg stiha doživljaj ovog plesa, koji je tema ove lirske pjesme, pojačava. To stilsko izražajno sredstvo pojačavanja doživljaja ili smanjivanja doživljaja zove se gradacija. I ona se u pjesmi gradi postupno. Pročitamo li zadnji stih, na krovu 14. sjevale bi iskre, možemo primijetiti da je u njemu prisutno pretjerivanje, jer je opisana jedna nemoguća situacija. U ovom slučaju akteri, plesači tanga bili bi u životnoj opasnosti. I kažemo da ovdje pjesnik koristi hiperbolu, pretjerivanje. Znači, hiperbola je stilsko izražajno sredstvo kojim se dočarava nekakvo pretjerivanje, preuveličavanje. U pjesmi prisutna je metafora i to već u naslovu. Metafora je preneseno značenje. Ovaj tango je zapravo u prenesenom značenju znak za njihovu ljubav. Dakle, u prvoj strofi upoznali smo se s gradacijom, pojačavanjem doživljaja ili smanjivanjem doživljaja, ovdje se radi o pojačavanju doživljaja kroz pjesmu, s hiperbolom, to je stilsko izraženo sredstvo preuveličavanja, pretjerivanja, opisivanje nečeg nemogućeg, i s metaforom prenesenim značenjem. S obzirom na to da smo motive već prethodno definirali kao poticaje pjesniku za pisanje pjesme, njih sam unaprijed označila crvenim, a sad ćemo detaljnije govoriti o stilskim izraženim sredstvima prisutnima u refrenu. Refren je dio pjesme koji se ponavlja. Pjesnik u refrenu kaže ovo: samo mi stani na prste, odgrizi mi usne, gorko, slatko, kao tango, crno i crveno. Stani mi na prste, odgrizi mi usne. Čim pročitamo refren, primijetit ćemo da se na početku i na kraju ponavljaju ovi izrazi stani mi na prste, odgrizi mi usne. Pjesnik ponavljanje koristi da bi nešto utvrdio ili izrekao nešto važno, da bi uputio poruku onome kome je pjesma upućena. Ovdje je pjesma upućena djevojci koju poziva na ples, pa su vjerojatno zato to stihovi koje on dva puta ponavlja, na početku i na kraju. U stihu odgrizi mi usne možemo zamijetiti dva stilska izražena sredstva. To može biti hiperbola, to jest preuveličavanje, jer on poziva da mu odgrize usne, sigurno ne misli tako, nego pretjeruje, preuveličava. A to može biti metafora, preneseno značenje za strastven poljubac. Dakle, u izrazu odgrizi mi usne zamjećujemo dva stilska izražena sredstva o kojima smo ranije govorili. U stihu gorko, slatko, kao tango, crno i crveno nekoliko je stilskih izraženih sredstava, pa tako na početku imamo dvije riječi koje su suprotne po svom značenju.
stilsko izraženo sredstvo koje nazivamo suprotnost ili kontrast. Kontrast je uspoređivanje dvaju pojmova prema različitosti. Na ova dva pojma, gorko-slatko, na taj njihov kontrast, lijepo se nadovezuje ostatak stiha, kao tango. Ovo je stilsko izraženo sredstvo usporedbe. Usporedba uvijek u sebi sadrži riječi kao poput ili nalik na, neku od te tri. Ovdje usporedba u sebi sadrži riječ kao. Usporedba je uspoređivanje pojmova po sličnosti. Ovdje se gorko i slatko, ovi pojmovi koji su u kontrastu, pomoću te riječi kao uspoređuju s tangom. Vjerojatno zato što je tango kao ples i nježan, spor, ali ujedno i strastven. On kao ples u sebi sadrži suprotnosti. Crno i crveno su dva pojma koje možemo gledati kao dva pojma koja su u kontrastu, ali oni mogu funkcionirati kao simbol. Simbol je stilsko izraženo sredstvo koje označava nešto drugo. Crno i crveno su simboli tanga. Tango je ples obilježen upravo tim bojama. Tako da te izraze crno i crveno možemo shvatiti kao simbole, ali možemo ih gledati kao boje koje su međusobno u kontrastu. I opet se lijepo nadovezuju na taj tango koji u sebi kao ples sadrži suprotnosti. Dakle, na primjeru refrena pjesme Tango naučili smo što je to kontrast ili suprotnost, što je usporedba, što je simbol, kada koristimo ponavljanje, te smo utvrdili znanje o hiperboli i metafori kao stilskim izraženim sredstvima.